kategoriji tableti plus 65, Luka Marković Pisco Ozan. Treće mjesto. Luka Marković Pisco Ozan. Treće mjesto. Kategorije juniorke do 42 kg. Nikolina Mandić Dubrava. Iva Horvatić Zaprešić, drugo mjesto. Mika Kopjar Osmit, drugo mjesto. Kategorije juniorke do 42 kg. Nikolina Mandić Dubrava, treće mjesto. Iva Horvatić Zaprešić, treće mjesto. Nika Kopjer Osvit, drugo mjesto. Paola Antunović Marijan, prvo mjesto. U dvorani je izgubljen Ruksačić Roze Boje. Marke Naj, ako neko vidi, molim da recite da zapisnički kroz. Zapisni Ruksa, Marke Naj, ako zapisnički kroz. Hvala. Juniorke do 42 kg. Nikolina Mandić Dubrava, treće mjesto. Iva Horvatić Zaprešić, treće mjesto. Nika Koprija Osip, drugo mjesto. Paolo Antunović Marijan, prvo mjesto. Nikolina Mandić Dubrava, treće mjesto. Kategorije juniorke do 44 kg. Nina Horvatić Zaprešić, treće mjesto. Ivana Arević Ovljan, treće mjesto. Lea Bogunović Novi Zagreb, drugo mjesto. Marta Kret Elit, prvo mjesto.
kategoriji kadetkinje do 37 kg. Dina Sela Husein, treće mjesto. Lea Ban Riječina, treće mjesto. Dora Starčević Orka As, drugo mjesto. Tea Trupović Dugoresa, prvo mjesto.